Predsjednik Skupštine Srbijana Brnabić poručila je danas da će 30. april ove godine ostati upamćen kao dan kada je svijeta prvi put u zdanju Ujedinjenih nacija imao priliku da vidi lica i čuje lične priče o stradanju i patnji srpskog naroda u BiH. Brnabićova istakla da je ovo prvi put da je svijet mogao da vidi sestre Dušku i Svetlanu Stanić, koje su kao djevojčice od 6 i 8 godina odvedene u logoru u Rašćanima, gdje su mučene i zlostavljane Svijet je video Rajka dragan koji je sa čerkom zatekao mrtvu iskasapljenu suprugu i roditelje. I dušana magazina čiji su roditelji zaklani kada je on bio dečak. E, kako su mu rekli, ubijeni su od strane muslimanskih oficira i oficira HVO-a u Konjicu. Objavila je Brnavićeva na društvenoj mreži X. Ona je navela da će mnoge druge svijete vidjeti ovih dana i čuti njihove beskrajno tužne priče koje pokazuju da su u ratu kakav se vodi u BiH stradali ljudi svih nacionalnosti i da poštovanje treba i mora da se pokaže prema svim žrtvama Konačno, ponovo je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je bio taj koji se setio i odvažio da otvori prostor a kako bi se videli ljudi i čule sudbine koje ostaju kao trajno svedočanstvo etnički motivisanih zločina protiv srpskog naroda, navela je Brnabićeva. Ona je poručila da Srbija nikada neće zaboraviti niti prestati da se bori za pravdo. Nastavit ćemo da delimo istinu koliko god to bilo teško mnogima da prihvate, jer na svi izgubljeni životi i tragične sudbine preživelih obavezuju da se borimo za pravdu i razumevanje i to je jedini put ka pomirenju, istakla je Brnabićeva. Osam srpskih logoraša iz BiH govorilo je 30. aprila u sjedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku na panelu pod nazivom Jednaka pravda za sve žrtve rata u BiH, jedini put ka pomirenju. Panelu su prisustovali predstavnici više desetina zemalja članica Ujedinjenih nacija.